Slikajte, snimajte. Sada tiš li ti u pozitivnu energiju ovdje u visokom krajevi tunela? Sigurno, došao da osjetim, evo da privuklo me nešto. Ma nisi došao. Došao? Kakva me dikcija, akcenat, ja odakvim se stvarno. Šta misliš ovako po akcentu, odakvim se? Ma iz okolice, Sarajeva. Joj, ni blizu, boga mi. Jesi ikad čuo za selo Zagrađa? Zagrađa? Ja. Bio je Semir, Osmanog i Šigur. Degustimusno de spontantum. He? Ja sam ti sad sve rekao. Nisi. Odnosno kazao. Ubio te kakanj tvoj i ona Calendra i ona. He? Pa, nije tu Zagrađa. Pa, au, to je Mehurići dole, ta stračna pijaca. Jest. To je poznato. I tamo ima Zagrađe. Ja. A ovdje kod kaknja ima da ti vidiš, kroz stjene valja se probijat da dođeš do Zagrađa. Morali čitavu stjenu minirat pa da bi onaj mogao autobus. Ne, to je Zagrađe selo, onaj tamo gdje je Mehurić. A za Mehuriće nisam bio. Bio je Semir gore, ovaj, iznad Zagrađa ima stari grad neki, nemam pojma. Dobro se držiš, reko za to. 9 godina nije puno. Ja. Mora to biti te kamene što daje. Ali vidi, tereta što ja izvučem, ti da znaš dnevno šta se te kubika. Jeste mi rano na rudnik slučajno? Ne do Bog. Ja sam trgovac. Mm-hmm. Po zanimanju, ovo me nužda natjera, nit me ko fitu, smijem li šta. Mm-hmm. Ja hoću raditi, hoću. Nastavi. Mi se ovdje na ravnima nalazimo, a ovaj put tu kroz Ašamu da dođe, evo, plato, ovdje imamo stari grad, 500 godina je stari grad tu, nikad oni, onaj, nikoga nije ni barko, a zna se da je turski grad na piramidi i da bi ti isti Sarajeva muzej nama uznos, isti Mostarci došli i konzervirali. I sad kad odeš, lijep grad i ono dođe. Pa gdje ste tolike godine bili? To je namjerno, samo uznos. Nama. Ali kakvi su ovdje prije ljudi živjeli ovako, prije tih, koliko kažeš, 30.000? 30. Pa isto ne mogu ocijeniti. Sad reknu da su visoke, sad reknu da su male. Ali uglavnom imali su onaj, dobrog stila su imali uglavnom onaj, znali su praviti. Mislim, kad gledamo sad ove pločice ovdje kako su pravile, boga mi. Evo. To je tolika savremena civilizacija, yes. To je nešto izuzetno bilo. Pa kad budete provodali, pa kogod onaj postavi pitanje, pa niko ne postavlja. Ima od rudara bivši da radi? Nema ništa od rudara. Sve arheolozi. Imamo Italijane, arheologe iz čitavog svijeta, Amerikanaca, pomiješani sa Norvežanima, pa to oni su redovni. Šešire, isto ko naš doktor Semir, stave i oni. Yeah! Ovdje se ništa na pamet ne radi. Pa ništa, da je sve mora. To se samo snima. Ali kako ja to mogu sad, ona, ja osjećam sad kao nekako zadovoljstvo ovdje kad sam na ovim mjestu, je li to normalno? Pa eto, ovdje dama da kažem, uvijek mi je bilo drago žensko, a kad sam počeo u tunelu raditi, onda mi još više. Yes. Kako je čovjek bliže na zatvorenom prostoru. Valjda ta pozitivna energija što djeluje na mene. Pa pozitivna energija, evo u mene ovaj rođak bio malo prehlađen i sad je kodaj ozdravio, jel to mogu da to liječi možda? Sinusi, bronhitis, sve liječi. Asma, alergija. Krvotok, i ono, za trudnice koja, i to sam čuo, koja ne može zatrudniti. Eno, voda i ne pije. A tu je ta voda, jel? Ovo što je rođak sad ozdravio, to može jedino znači da ta pozitivna energija tu njemu djeluje. Samo pozitivna energija, ali rećemo ona. Ali ja sam njemu rekao kad on dođe ovdje, ti sigurno... Nije si rekao, već rekao. Rekao da će mu doći pozitivna energija i da će ozdraviti čovjek. I stvarno onaj nema kašalj, nikakav više.
taj rođak. Ali inače ali uvijek onaj... Nek ostane pol sata, sat. U tunelu? Ne mre to, evo, ne mre za minutu. Na K2, nek sjede i ruke, e taj ta pozitivna energija. Eno, doveo sam vas do jajeta. Dobro, opet ja ne znam jeste li vi vjerski ili šta i ovo. Znam se kako moraš ući. Ne mreš harla, hurla. Moraš biti smiren i znam se šta treba uraditi, poraditi i prići. Sigurno. I ja sam ovdje ujutro, od 8 sati, na večer do 8, pošto se dan skraće, sad smo do 7 sati. Do 3 sata sav taj materijal, vi da bi, znate šta se toga sve izbaci, dotjera duži pa kraće. Pa to su ti poslave ko na rudnik, ono, kad radu, kopaju i tunele i... Ali nema ove trake. Ja nema trake. Uvijek kružim i ono, kad ne, kaže koliko ste iskopali, alo, mi uopšte ne kopamo. Ovdje su bile tri civilizacije. Jedna je kopala prije 30.000 godina, druga je uživala, a treća je zatrpavala, zatvarala nešto vrlo važno, sakrivala. Je li bilo povreda kakvi ovdje? Ako sam ja tebi čvoku... A ne, mislio sam od uslugu iskopavanja, ovo ono. Tu ti vićem, ako sam te čvoku palio, tako i nema. To je sve uredno. Mislim, u jamama se desi povrede, to je sasvim normalna mora, stvar. Ali ako paziš, niko te ovdje nema nikakve prisili ni sili. Ambicija je moja definicija.
Vole bom bom ya, rut mein se tani kahe chadti jawani piya piya. Vole bom bom ya, chori chori kar dhadak dhadak jiya jiya. Vole bom bom ya, rut mein se tani kahe chadti jawani piya piya. Vole bom bom ya, chori chori kar dhadak dhadak jiya jiya. Vole bom bom ya, rut mein se tani kahe chadti jawani piya piya. Vole bom bom ya, chori chori kar dhadak dhadak jiya jiya. Vole bom bom ya, rut mein se tani kahe chadti jawani piya piya. Vole bom bom ya, chori chori kar dhadak dhadak jiya jiya. Vole bom bom ya, rut mein se tani kahe chadti jawani piya piya. Vole bom bom ya, chori chori kar dhadak dhadak jiya jiya. Vole bom bom ya, rut mein se tani kahe chadti jawani piya piya. Vole bom bom ya, chori chori kar dhadak dhadak jiya jiya. Vole bom bom ya, rut mein se tani kahe chadti jawani piya piya. Vole bom bom ya, chori chori kar dhadak dhadak jiya jiya. Vole bom bom ya, rut mein se tani kahe chadti jawani piya piya. Vole bom bom ya, chori chori kar dhadak dhadak jiya jiya. Vole bom bom ya, rut mein se tani kahe chadti jawani piya piya. Vole bom bom ya, chori chori kar dhadak dhadak jiya jiya. Vole bom bom ya, rut mein se tani kahe chadti jawani piya piya. Vole bom bom ya, chori chori kar dhadak dhadak jiya jiya. Vole bom bom ya, rut mein se tani kahe chadti jawani piya piya. Vole bom bom ya, chori chori kar dhadak dhadak jiya jiya. Vole bom bom ya, rut mein se tani kahe chadti jawani piya piya. Vole bom bom ya, chori chori kar dhadak dhadak jiya jiya. Vole bom bom ya, rut mein se tani kahe chadti jawani piya piya. Vole bom bom ya, chori chori kar dhadak dhadak jiya jiya. Vole bom bom ya, rut mein se tani kahe chadti jawani piya piya. Vole bom bom ya, chori chori kar dhadak dhadak jiya jiya. Vole bom bom ya, rut mein se tani kahe chadti jawani piya piya. Vole bom bom ya, chori chori kar dhadak dhadak jiya jiya. Vole bom bom ya, rut mein se tani kahe chadti jawani piya piya. Vole bom bom ya. Chori chori kar dhadak dhadak jiya jiya. Vole bom bom ya, rut mein se tani kahe chadti jawani piya piya. Vole bom bom ya, chori chori kar dhadak dhadak jiya jiya. Vole bom bom ya, rut mein se tani kahe chadti jawani piya piya. Vole bom bom ya, chori chori kar dhadak dhadak jiya jiya. Vole bom bom ya, rut mein se tani kahe chadti jawani piya piya. Vole bom bom ya, chori chori kar dhadak dhadak jiya jiya. Vole bom bom ya, rut mein se tani kahe